Cijenjeni gledatelji radio televizije Herce Bosne, srdačan pozdrav iz gradske sportske dvorane u Čapini. Pred nama prva utakmica finala doigravanja za prvaka Lige košarkaškog saveza Herceg Bosne, u kojoj se sastaju domaćin Hrvatski košarkaški klub Čapina i gosti iz Drame Hrvatski košarkaški klub Rama. Ovo je susret dviju ekipa koje su stigle do finala porazivši Čapina u polufinalu ekipu Busovače. 2-0 je bilo u pobjedama, dok je ekipa Rame uspjela biti uspješnija od momčadi Gruda. 2-1 je bilo u pobjedama za ekipu Rame. Sjajna atmosfera ovdje u Čapini, atmosfera koju prije svega daju navijači Rame koji su stigli u velikom broju podržati svoju ekipu. Vratila se seniorska košarka u Ramu nakon 8 godina i zaista ove sezone sjajne partije pružaju košarkaši Rame koji su doživjeli samo 2 poraza u regularnom dijelu sezone. Čapina s druge strane samo 1 poraz, a kada je u pitanju polufinale doigravanja Rama je ostvarila 1 poraz, ekipa Čapine ima sada 1 poraz u sezoni. Prvi napad za domaće košarkaše, Jurković u duelu sa Čališom. Čališ prva osobna i na liniji za slobodna bacanja je Valentin Jurković. Da kažem sastave ekipe, za ekipu Rame broj 0 Ante Čališ, broj 3 Ivan Anić, 7 Vili Perković, 10 Petar Begić, 1 Patrik Čavar, 13 Ivica Tomić, 5 Ante Žuljević, 2 Marko Meštrović, 30 Luka Meštrović, 9 Josip Knježević, 14 Ivan Đolan i broj 35 Ivano Petrović. Valentin Jurković je siguran sa linije za slobodna bacanja. Trener Rame je Ivica Vukoja, njegovi pomoćnici Mijo Knježević i Anto Burić. Na drugoj strani za ekipu Čapine broj 4 je Ivan Buntić, 6 David Bevanda, 9 Drago Božić, 10 Ivan Marković. Evo ga prvo pokušajmo poena za Čališa. To je bilo za 2 poena, prvi poen za ekipu Rame, poravnanje rezultata. Znači za Čapinu još nastupaju broj 11 Ivan Bradvica, 13 Mateo Barbarić, 14 Domagoj Vučić, evo novih poena za Jurkovića. 15 je Marko Jerkić kod Čapine, 17 Karlo Obradović i 19 već spominjani Valentin Jurković koji je postigao 4 poena. Trener domaće ekipe Marin Bubalo, njegova pomoćnik Josip Jelčić pokušao je sada za 3 poena. Patrik Čavar, sudac utakmice Ivan Miličević, Vladimir Marić i Asmir Kajan. Nije sada uspio Vučić zadržati loptu. Pored njega je bio sa brojem 1 Patrik Čavar, organizator igre ekipe Rame. To je sa brojem 7 Vili Perković kod Rame. Ove sezone, u regularnom dijelu sezone, momčadi Rame i Čapine su igrali 2 susreta. Oba susreta su slavili Čapinci. Zanimljivo da je Čapina slavila u posljednjem kolu regularnog dijela sezone u Rami i s tim susretom, odnosno pobjedom, stegla u doigravanje sa prve pozicije. No danas Rama ima veliki problem, odnosno ekipa Čapine ima veliki problem, to je izostanak jednog od najboljih košarkaša ove ekipe, to je Mario Jelčić koji ima rupturu ahilove tetive. Novi poeni za Ramu, ponovno Ante Čališ, Čališ i Jurković za sada jedini strijelci, rezultat je 4-4. Ivan Marković, Jurković, igrač sa bogatim iskustvom, Valentin Jurković, sjećamo ga se iz adresa ekipe Studenta, sada greška u koracima. Gledat ćemo dosta tih duela Čališa i Jurkovića, dvojica ponajboljih igrača svoje ekipe. Čališ pružio sjajnu partiju u trećoj odlučujućoj utakmici protiv ekipe Gruda kada je postigao 23 koša, kada je bio Čavar najefikasniji sa 25, sada kontra i prvi poen za Vučića. Domagoj Vučić prvi poen, prednost Čapine 6-4. Sa brojem 10 kod Rame je Petar Begić. Čališ sada ipak ne pogađa, Čališ. Barbarić, Jurković, Vučić, lijepa finta Vučića i novi poen za Vučića, on je raspoložen na otvaranju utakmice.
jedini poraz u sezoni. Momčad Čapine doživjela je na gostovanju kod ekipe Tomislava. Nije uspio sada do poena doći Patrik Čavar, no napadački skok i nova prilika za Čavara. I ovaj put pogađa Čavar. Siran prekršaj Markovića. Time out traži klupa Rame. 3,5 minuta igre iza nas. 8-4 vodi ekipa Čapine. Jurković je 4 koša, Vučić je 4. Na drugoj strani jedini strelac Ante Ćališ. Govorio sam o tome kako je Rama u polufinalu bila uspješnija od momčadi Gruda. Zanimljivo, u prvom susretu Gruđani su kao gosti slavili u Rami 88-75, no zatim su Ramci uspjeli doći do pobjede u Grudama 89-86 i tako prebaciti vodu na svoj blin, a odlučujuća treća utakmica odigrana u nedjelju u Rami. Nova pobjeda za ekipu Rame u sjajnoj atmosferi 74-65. S druge strane, momčad Čapine dvokorakom stigla do finala protiv Busovače na domaćem parketu 78-63 i zatim pobjeda na gostovanju rezultatom 75-65. Vraćaju se košarkaši na parket, napad je za Ramu. Sa brojem 10, Petar Begić traži rješenje. Ivica Tomić, broj 13. Ekipe Rame Tomić. Dobra reakcija u obrani Barbarića. Barbarić, već je prekršaj prva osoba za Petra Begića. Mateo Barbarić će na liniju za slobodna bacanja. Dobra njegova partija u posljednjem susretu s ekipom Busovače, postigao je 9 koševa, tada je bio najefikasniji Mario Jelčić. Vučić je postigao 17, Jurković 13. Prvi poen za Mateja Barbarića. I drugi put siguran, 4-4, sada linije za slobodna bacanja za domaću ekipu, prednost od 10-4, definitivno su domaći košarkaši bolje otvorili utakmicu. Patrik Čavar, traže se njegovi poeni, on je veoma značajan za ovu ekipu Rame, ne može se lako doći do poena preko izuzetno visokog, iskusnog Valentina Jurkovića. Marković, sa potez Markovića, prekršaj je Ćališa, njegova druga osobna. Marković će na liniju za slobodna bacanja. Marković pogađa prvo slobodno bacanje, mine ruke domaći igrači na otvaranju utakmice. To je ono što nedostaje gostima iz Rame. Ipak prvi promašaj sa linije za slobodna bacanja za domaću ekipu. Marković je jedan od dva. Tomić iz teške pozicije, prvi poen za Ivicu Tomića. Nakon dugo vremena koševi za ekipu Rame. Napravili su domaći košarkaši seriju od 7-0. Prošle sezone u finalu Lige košarkaškog saveza Herce Bosne Čapina je poražena od ekipe Gruda 3-2 u finalnoj seriji, bilo je za Gruđane. Gledali smo zaista tada kvalitetne utakmice. Nije sada Jurković je uspio u prethodnom napadu pogoditi za ekipu Čapine. Govorio sam o tom prethodnom finalu, zaista sjajnu košarku. Gledali smo tih 5 utakmica. Veoma neizvjesni susreti, na kraju ekipa Gruda osvojila naslov prvaka Lige košarkaškog saveza Herce Bosne. Tomić ne pogađa.
Građani se nisu odlučili uključiti u natjecanje prve lige Bosne i Hercegovine. S obzirom da su imali pravo na to, sada Marković je lijepa pirueta, lijepa finta, ne pogađa prilika iz tranzicije da dođu do poena igrači rameno, neprecizan Tomić, skače Čavar, još uvijek bez poena, jedan od najboljih igrača rame. Dobra reakcija u obrani Markovića. Dosta izgubljenih lopti, košarkaša rame i sada novi prekršaj. Petar Begić, za njega druga osobna. Izašli su iz bonusa košarkaši rame. Marković će ponovno na liniju za slobodna bacanja. 11-6 prednost Čapljine. Marković zanimljivo nije nastupio u duelu sa ekipom Busovače u drugom susretu polufinala. I drugi put pogađa Ivan Marković, tri koša za Markovića, sva tri sa linije za slobodna bacanja. Ćališ sada za tri poena. Pogađa Ante Ćališ, stao je potpuno šut, košarkaše rame. Jurković neće šutirati sa pol distance, sada Marković za tri poena, veliki promašaj Markovića, novi skok za Ćališ. Teška pozicija, no pogađa na drugoj strani Vili Perković, prvi koševi za Perkovića, 13-8 je rezultat. Drago Božić, mladi košarkaš Čapine, sada organizira napad domaćih košarkaša. Vučić, Jurković, Božić neće šutirati za tri poena. I ovaj put pogađa Jurković. Ćališ za tri poena, Ćališ ne mogu ništa ovim trenucima pogoditi košarkaši rame. No i dalje dosta otvorena utakmica, samo 5 poena prednosti za ekipu Čapljine. Marković, prvi poen iz igre za Ivana Markovića, ukupno 5 koševa. 15-8 vodi Čapljine. Ćališ ima ponovno dosta prostora, Ćališ ovaj put pogađa za 3 poena, nije izgubio samo pouzdanje Ante Ćališ, 7 koševa za njega. Važna trica za košarkaša rame da dopuste Čapini da se odvoji na veću prednost. Barbarić koristi situaciju što Ćališ ima dvije osobne. 4 poena za Barbarića. Gosti su i u bonusu, tako da nije mogao praviti prekršaj Ćališ u ovoj situaciji. Tomić laki poen sada za ramu. Ivica Tomić, 4 koša. 17-13. Marković. Biće to prekršaj za igrača sa brojem 13. To je Ivica Tomić. Njegova prva osobna. Ponovno na liniji za slobodna bacanja. Ivan Marković. Zanimljivo da se seniorska momčad košarkaškog kluba Rama vratila u natjecanje u Ligi košarkaškog saveza Herceg Bosne nakon 8 sezona. Posljednji put seniori Rame igrali su u sezoni 2013-2014 kada su u Ligi Herceg Bosne osvojili 9. mjesto, imali 3 pobjede i 15 poraza. Nakon 8 godina pauze vratili su se 2022. godine u natjecanje i pokazao se to kao dobar potez s obzirom na njihove sjajne rezultate ove sezone. Ivan Marković je raspoložen sa linije za slobodna bacanja, pogađa ukupno njegovih 7 koševa. Čavar ne može on danas, barem do sada, do prvih koševa. Marković, bit će sada prekršaj. Broj 13 pokazuje sudac, Tomić druga osobna.
ranoj fazi utakmice, igrači Rame u problema sa osobnim. Marković to vješto koristi, pogađa ova slobodna bacanja. 5-6 sa linije za slobodna bacanja. Još uvijek igrači Rame nisu izvodili slobodna bacanja. Dok su igrači Čapina izvali već 11, sada će Marković izvesti i 12 slobodno bacanje. Tu leži ova prednost koja je sada na strani domaće ekipe, 20-13, još više od 2 minute do isteka prve četvrtine, 9 koševa Marković. Petar Begić. Čavar. Ćališ, Čavar, lijepa asistencija, Tomić, teška pozicija, Tomić ne pogađa. Marković, Marković, sjajno prolazi Marković za Jurkovića, Jurković iz drugog pokušaja da pogađa, na kraju Tomić hvaća ovu loptu. Čavar za 3 poena, teške 100 pozicije, no od table pogađa Čavar. Od table pogađa Patrik Čavar, njegovi prvi koševi. 21-16 prednost Čapine. Biće promjena u domaćoj ekipi. Na klupu će Drago Božić. U igri sa brojem 6 David Bevanda, dvojica mladih košarkaša iz Mostara. I ove sezone nastupaju za momčad Čapine. Promjena je i u gostujućoj ekipi sa brojem 3 na parketu je Ivan Anić koji mijenja Petra Begića. Marković, Jurković. Marković za 3 poena, Marković i uspije pogoditi. Uspijeva Ćališ doći do lopte uz malu dekoncentraciju tu ekipu Rame, sada nesporazuma gostućih košarkaša. Još minuta do isteka prve četvrtine, Čapina vodi 21-16 finale Lige košarkaškog saveza Herceg-Bosne, Čapina Rama. Marković radi mu blok, Jurković, dobro obranu sada igra Anić, Marković ne uspjeva pogoditi, Marković no napadački skok za Bevandu, Vučić za 3 poena, hvata Perković, prilika sada za kontru Rame, Čavar za 3 poena, Čavar ne uspjeva pogoditi, Čavar na svoju drugu tricu, Jurković hvata loptu. Jurković za 3 poena, Valentin Jurković. Anić, odnosno Tomić je upisao novi obrambeni skok. Patrik Čavar. Radimo Ćališ, blok Čavar, pokušaj asistencije, no ne može Perković do lopte. Još nešto više od 2 sekunde do isteka prve četvrtine. Uglavnom su košarkaši Čapine bili u prednosti u prvih 10 minuta. Marković, Marković i kraj prve četvrtine finale Lige košarkaškog saveza Herceg-Bosne. Nakon prvih 10 minuta u Čapini, Čapina Rama, rezultat je 21-16. Pogled na ljestvicu strelaca, Marković je 9 za Čapinu, na drugoj strani Ćališ 7 za ekipu Rame. Inače, momčad Čapine je u sezoni 2020-2021 igrala u prvoj ligi Bosne i Hercegovine. Čapinici su te sezone zauzeli 11. mjesto, ostvarivši 10 pobjeda i 14 poraza. Sezona ranije također je bila dosta uspješna, uspješnija od ove sezone za momčad Čapine. Sezona 2019-2020, Prva liga Bosne i Hercegovine, Čapina je
osvojila 8. mjesto uz učinak od 9 pobjeda i 11 poraza. Inače, košarkaši Čapljine 4 puta su bili prvaci Košarkaškog saveza Herceg Bosne. U prvom izdanju ovoga natjecanja u sezoni 1993-94. Zatim 2006-2007. 2008. na 9. i u posljednji put su bili prvaci u ovom natjecanju u sezoni 2018-2019. Kada je pitanje momčad Rame, Rama je bila prvak Lige Košarkaškog saveza Herceg Bosne prije točno 20 godina. Bila je to sezona 2002-2003. Tada se Liga Herceg Bosne igrala u dvije skupine. U južnoj skupini su najuspješniji bili košarkaši Rame, a u sjevernoj košarkaši Ljubuškog. Nekoliko zanimljivih statističkih podataka kada su u pitanju učinci ovih klubova u Ligi Košarkaškog saveza Herceg Bosne. Patrik Čavar organizira sad napad ekipe Rame ove sezone sjajan. Čavar ima prosjek od 24,6 poena po susretu. Sada siran prekršaj Markovića. Patrik Čavar će obaciti loptu za ekipu Rame. Dobra sada obrana košarkaša Čapljine. Uspjeva Marković. Ipak ne uspjeva zadržati loptu Ivan Marković. Velika borbenost košarkaša Čapljine. Anić sa brojem 3 na parketu. Teška pozicija, veliki sada promašaj Ivice Tomića. Isteklo vrijeme za napad košarkaša Rame. Zaista veliko zanimanje vlada za košarku ove sezone u Rami. Vidjeli ste na utakmicama polufinala domaćim susretima Rame kako je veliki broj gledatelja pratio susrete košarkaša Rame. I danas se velika posjeta ovdje u Čapljini. Došli su u velikom broju i domaći navijači. Vučić za 3 poena pogađa Domagoj Vučić. Ukupno 7 koševa za Vučića. Ili Perković, 8 poena prednosti sada za Čapljinu. Ćališ. Uspjeva. Uspjeva pogoditi za prvog pokušaja Tomić. Sirana je prekršaj košarkaša Čapljine, tako da će Tomić sada na liniju za slobodna bacanja. Prvi košarkaš Rame koji je danas na liniji za slobodna bacanja. Drugi prekršaj za Čapljinu u drugoj četvrtini. Imali su igrači Rame na samom otvaranju utakmice problema sa osobnim. Tomić promašio prvo slobodno bacanje. I on ima 2 prekršaja kao i Ćališ. Ja, izuzetno važna košarkaša Rame. 2 promašaja sa linije za slobodna bacanja za Tomića. Marković, Marković. Sjajan prodor Markovića. Prva osobna za Anića. Marković će ponovno na liniju za slobodna bacanja. 7-8 od 8 sa linije za slobodna bacanja ima Ivan Marković. Ove sezone ima prosjek od 20 poena po susretu. 7 skokova i 5 asistencija. Skoro 30 minuta u prosjeku provede na parketu Ivan Marković.
Miljan Rukija sa linije za slobodna bacanja. Marković koji je najefikasniji igrač utakmice. Promašio drugo slobodno bacanje, ostao na brojci od 10 koševa, 8 od 10 sa linije za slobodna bacanja za Markovića. 80%. Anić radi mu blok, Ćališ. Anić lijepo za Ćališa, Ćališ 9 koševa za Antu Ćališa. Treba se netko od igrača Rame pridružiti Ćališu. Prije svega se to očekuje od Patrika Ćavara koji je tek na 3 koša. Vučić na drugoj strani raspoložen, druga trica, 10 koševa. Odlazi Čapina prvi put danas na plus 10, 28-18. Perković, Čavar, teška pozicija Čavara, dobra obrana sada Markovića koji je tu pomogao Barbariću i nova promjena u ekipi Rame. Sa brojem 2 na parketu je Marko Meštrović koji mijenja Ivicu Tomića. Čavar, teška pozicija, pokušao asistencije za Ćališa. Vučić i Marković, po 10 koševa za Čapinu. Marković za 3 poena, Marković pod tablet ulazi Marković, njegova prva trica, 13 koševa, sada plus 13. Za domaći sastav, Čavar, prekršaj je Mateo Barbarić. Biće promjena u domaćoj ekipi. Bevanda na klupu, vraća se Drago Božić. Trener domaće ekipe, Bubalo, do sada koristio samo 6 košarkaša. Pravio je tu promjenu Božić i Bevanda. Cijelo vrijeme su na parketu Marković, Vučić, Barbarić i Jurković. Ćališ, lijepa asistencija, ne može do poena Čavar. Lijepa kombinacija košarkaša Rame, no nema koševa. Jurković za Markovića. Bori se Marković i uspio je ipak zadržati loptu Ivan Marković. Time out traži klupa Rame. Svjestan je trener Ivica Vukoja. Da se u ovom trenutku igrači Čapine mogu odvojiti na još veću prednost, sada je već plus 13, a imaju i napad košarkaši Čapine. Mora nešto mijenjati u svom sastavu trener Vukoja kako bi uspio vratiti svoj momčad do ovaj susret. Treba mu za Ćališa vanjski šut, ne uspjevaju gostujući košarkaši povezati par šuteva za 3 poena, par šuteva sa distance kako bi se malo približili Rami ekipi Čapine. S druge strane, kod Čapinaca uz Markovića koji je od početka susreta raspoložen, sada je 2-3 pogodio i Vučić, tako da je Čapina na plus 13 i na dobrom putu da prvi dio utakmice okonča u svoju korist sa pristojnom prednošću. Blagi pogled na statistiku kada je u pitanju šut, 30% za ekipu Rame, 8 od 26, s druge strane momčad Čapine 44%, 8 od 18, šut za 3 poena, 2 od 12, svega 16% za Ramu, 3 od 8, 37% za momčad Čapine. Skokovi, tu je zanimljiva prednost na strani Rame, 17:12. Slobodna bacanja, 12 od 14 za Čapinu, 0 od 2 za Ramu. Čavar.
nije uspio pogoditi, tu je bio sa brojem 2 Marko Meštrović. Barbarić, na njemu je Čavar, koji je cijelo vrijeme na parketu. On, Perković i Ćališ, dobra sada reakcija Ćališa u obrani. Još 3 sekunde do isteka napada, Barbarić za 3 poena i pogađa Marković nakon napadačkog skoka. 15 koševa za Markovića, plus 15 za Čapljinu. Anić, lijepa asistencija, Ćališ, novi koševi, 11 koševa. Dosta poena, posebno za košarkaša Čapine, efikasni su Čapinci do sada. Teška pozicija za Markovića koji je izuzetno raspoložen danas, 17 koševa. Još se ima igrati više od 5 minuta u prvom poluvremenu, već je stigao do brojke 17 koševa Ivan Marković. Ćališ pokušavaju vanjskim šutem se vratiti u utakmicu, gostujući košarkaši, no ne služi ih taj šut za 3 poena. Svega 2 trice, jednu je pogodio Ćališ, jednu Čavar. Jurković, i on pogađa, 6 koševa za Jurkovića. Perković, Patrik Čavar, plus 17 sada za Čapinu. Ćališ, za 2 poena, Ante Ćališ, 13 koševa. Ekipa Rame postigla 22 poena, ukupno 13, Ćališ više od ostatka ekipe. Ante Ćališ, još je sada Marković. Promjena je kod ekipe Rame sa brojem 14, Ivan Đolan na parketu umjesto Ćališa. Čavar ne pogađa, Đolan pokuša napadačkog skoka, lopta na kraju rukama Vučića. Barbarić iz teške pozicije, ne može do koševa. Anić, pokušaj asistencije za Perković. Sada time out traži klupa Čapljine do kraja prvog poluvremena, 3 minute 55 sekundi. Prednost Čapljine protiv Rame 37-22. Govorio sam o tome kako hrvatski košarkaški klub Rama proteklih sezona nije se natjecao sa seniorskom ekipom u Ligi košarkaškog saveza Herce Bosne. No, zato su mlađe kategorije ostvarivale dobre rezultate u tom natjecanju. Zanimljivo da su 2021. godine juniori, kadeti i predkadeti košarkaškog kluba Rame nastupili u doigravanju za prvaka Bosne i Hercegovine. Čak su juniori Rame stigli do naslova vice prvaka Bosne i Hercegovine. Tada je ekipa Sparsa bila uspješnija u tom finalu doigravanja. Bilo je 101-77. Svjesni tih dobrih rezultata u mlađim kategorijama, odlučili su ove sezone u Rami pokrenuti seniorsku ekipu. Rekao sam to već, pokazalo se to kao dobar potez. Ulazak u finale doigravanja je zaista veliki, veliki uspjeh ramske košarke. Bez obzira na ishod ove utakmice i same finalne serije doigravanja, sigurno da se košarka na velika vrata vratila u Ramu. To pokazuje i velika posjeta danas i veliki dolazak velikog broja Ramaca na susret u Čapini. Kao da je taj dolazak ljubitelja sporta iz Rame utjecao i na dolazak većeg broja publike danas iz Čapine na ovaj susret, tako da je danas dosta bolja posjeta domaćih navijača nego u susretu polufinala sa ekipom Busovače.
Nastavak napada za ekipu Čapine. Plus 15 imaju domaći košarkaše. Imali su i plus 17. Barbarić za Jurković. Jurković. Džolanu svira na prvi prekšaj. Ivan Džolan, prva osobna. Marković, sjajna asistencija. Barbarić, šest koševa za njega. Ćavar. Džolan. Džolan, duel njega i Jurkovića. Džolan, pogađa Džolan, ne može Perković do napadačkog skoka. Marković, duel njega i Meštrović. Vučić, Jurković za tri poena. Valentin Jurković, ne može Jurković do poena. Skok za Perkovića. Meštrović, Ćavar za dva poena, Ćavar. Samo tri koša za Patrika Ćavara. Marković, Vučić za tri poena. Vučić ovaj put ipak ne pogađa, postigao dvije trice, domogao Vučić. Meštrović, on pokušao za tri poena, pogađa. Marko Meštrović imao je dosta vremena da se namjesti. I pogodio je Marko Meštrović, ljut na svoje igrače, trener Bubalo, trener domaće ekipe i odmah traži minutu odmora. Pogleda na najbolje strijelce dosadašnjeg tijeka susreta. Za Ramu Ćališ 13, na drugoj strani kod Čapine Marković 17, Vučić 10, po 6 koševa Jurkovića i Barbarića. Plus 14 ovim trenucima za sastav, domaći sastav, imali su domaći košarkaši plus 17. Dvije minute, 11 sekundi do isteka prvog poluvremena. Inače, ova utakmica danas u Čapini ima i humanitarni karakter. Sav novac od prodaje ulaznica bit će uplaćen na račun udruge Cvijet. Udruge koja okuplja osobe sa teškoćama u razvoju, njihove roditelje i sve prijatelje udruge. Ovaj novac bit će za potrebe rada udruge Cvijet. Napada za košarkaše Čapine. Ulazimo posljednje dvije minute prvog poluvremena. Marković, Vučić. Jurković, na njemu je Džolan. Jurković, dolazi Jurković do poena, 8 koševa. Vratio se Petar Begić sa brojem 10 kod ekipe Rame. Ćavar, Ćavar, prolazi Ćavar i nema ipak koševa za Patrika Ćavara. On će na liniju za slobodna bacanja. Spomenuo sam da je ekipa Rame 2021. godine bila viceprvak Bosne i Hercegovine kada je u pitanju juniorska konkurencija. Upravo je Patrik Ćavar bio dio te juniorske momčadi Rame. Danas Ćavar ispod svoje razine. 0-3 za ekipu Rame sa linije za slobodna bacanja. Sada 0-4. Tomić i Ćavar po dva promašaja.
Jurković. Čolan, druga osobna. Ekipa Rame izašla iz bonusa. Minuta i 22 sekunde do isteka prvog poluvremena. Sada Vučić sam pod košem, promašaj Vučića. Begić, Meštrović postigao jednu trojicu, lijepa njegova finta, asistencija za Čolana koji ipak ne pogađa. Vraća se Ćališ uskoro kod ekipe Rame, samo je malo predahnuo, 2-3 minute. Jurković, 10 koševa. Najveća prednost danas za domaćina, plus 18, 43-25. Begić, Čavar, Perković, dobra obrana sada Jurkovića, još 6 sekundi do isteka napada, Begić, teška pozicija, Begić, Perković za 3 poena, pogađa Perković, isteklo vrijeme za napad ekipe Rame, još 10 sekundi za napad Čapine, Marković, Hvata to Čavar i kraj prvog poluvremena finale Lige Košarkaškog saveza Herce Bosne. Čapina protiv Rame nakon prvih 20 minuta, nakon prvog poluvremena vodi rezultatom 43-25. Nakon prvih 10 minuta bilo je 21-16. Zaslužena prednost domaćih košarkaša koji su bili puno bolji protivnik u prvom poluvremenu i na odmor odlaze sa plus 18. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Javit ćemo se pred početak nastavka utakmice. Do tada, lijep pozdrav.
Cijenjeni gledatelji Radio Televizije Herce Bosne, još jednom srdačan pozdrav iz gradske sportske dvorane u Čapini. Pred nama drugo poluvrijeme prve utakmice finala doigravanja za prvaka Lige košarkaškog saveza Herceg Bosne. Nakon prvog poluvremena ekipa Čapine vodi protiv Rame rezultatom 43-25. Ovaj rezultat sam po sebi govori o boljoj igri domaćih košarkaša, koji u nastavak susreta ulaze sa velikom prednošću od 18 poena razlike. Domaći su dominirali, sjajna partija Ivana Markovića koji je postigao 17 koševa. Uz Markovića dobri su bili Jurković i Vučić sa po 10 poena. Na drugoj strani jedini raspoložen igrač u ekipi Rame sa 13 postignutih poena Ante Ćališ. Pogled na statistiku prvog poluvremena. Ukupni šut 30% samo za ekipu Rame, 11 od 36, 48% za momčad Čapine, 14 od 29, šut za 3 poena, tu je velika razlika, čak 16 pokušaja košarkaša Rame, svega 3 ubačaja, 18%, na drugoj strani 3 od 10, 30% za ekipu Čapine, šut za 2 poena, 8 od 20, 40% Rama, 11 od 19, 57% za momčad Čapine. Zanimljivo, slobodna bacanja, 0 od 4, 0% za Ramu, 12 od 14, 85% za ekipu Čapine. Skokovi, 21 skok Čapine, 22 skoka za ekipu Rame, asistencije 7-6 u korist Rame, blaga prednost gostujućih košarkaša. Na otvaranju ovog drugog poluvremena petorka kod Čapine, Marković, Barbarić, Vučić, Božić i Jurković. Petorka koja je i započela ovaj susret, na drugoj strani Ćališ, Tomić, Ćavar, Perković i sa brojem 10 Petar Begić. Patrik Ćavar je jedna njegova trica u prvom dijelu. Ćališ, Ćavar sada za 3 poena ne pogađa. Ćavar, skromno njegovo izdanje u prvom poluvremenu. Jurković, duel njega je Ćališa. Barbarić, ponovno lopta na Jurkovića. Svira na 3 sekunde pod obručem Jurkovića. Perković, da Ćavara koji u prvom dijelu ima šut 1 od 10, Patrik Ćavar zaista neprepoznatljiv danas. Begić, Božić priznaje prekršaj, hoće li biti priznati poeni? Nema ipak poena za Begića. Perković, i on se nije postigao 2 poena u prvom dijelu, Vilim Perković. Tomić, Begić, Ćališ. Ćališ je pa solo akcija, Ante Ćališ, 15 koševa, prvi poen za Ramu u nastavku. Teo Barbarić za ekipu Čapine, nije domaći trener, u prvom dijelu puno mijenjao, samo je mijenjao Božića i Bevandu, sada Drago Božić za 3 poena ne pogađa Božić. Velika borba Begića i na kraju Perković je igrao posti loptom. Ivan Marković u prvom dijelu 17 koševa, 5 skokova, 2 asistencije. Prvo ime je dosadašnjih tijeka susreta. Radimo Vučić, sada blok. Jurković. Ne pogađa Valentin Jurković. 4 od 9, sada 4 od 10. Šut Jurkovića, svega 40%. Ćavar, Ćališ, Perković, lijepa finta Perkovića, ide na prodor Perković, već je osobna za Jurkovića.
Perković će na liniju za slobodna bacanja. Jedan od četiri šut danas Perkovića, 8 skokova. Inače, prosjek Perkovića u natjecanju je 9,2 poena, 6,9 skokova. Još uvijek bez pogođenog slobodnog bacanja, košarkaši rame, 0 od 5. I sada ipak ne pogađa Perković, 0 od 6. Sa linije za slobodna bacanja košarkaša rame, zanimljiv sta podatak. Podatak koji se često ne viđa u košarci. Marković preko Ćališa, hvata loptu Čavar. Čavar, Ćališ neće šutirati za 3 poena. Perković ne može do poena. Perković je pol igre. I pol minute igre u nastavku bez poena domaća ekipa, svega 2 rama. Nova izgubila lopta za domaće košarkaše koji su malo ispali iz ritma. Sada Perković, 4 koša za Vilima Perkovića. Božić. Siran na prekršaje. Tomića, njegova treća osobna. Prvi igrač sa 3 prekršaje. Dalje je dosta dobra situacija za ekipu Čapine, plus 15, odnosno plus 14 isprika. Jurković, teška pozicija, no pogađa Valentin Jurković, 12 koševa. Čavar. Čavar, nema rješenja, Čavar, dobra obrana domaćih košarkaša, još 8 sekundi do isteka napada. Perković za 3 poena. Prekratko je to bilo. Kaže Begić da je Božić igrao posti loptom, no sudci su svirali loptu za domaći sastav. Sada tehnička zbog prigovora za Petra Begića. Jurković će šutirati sa linije slobodna bacanja za domaći sastav. Valentin Jurković do sada 12 koševa, 5 skokova, 1 asistencija. Prosjek od 15 koševa u natjecanju ima Valentin Jurković. Marković, Božić. Marković sada, izgubljena lopta Markovića, Čavar preko Varvarića pogađa Patrik Čavar, 5 koševa ukupno za Čavara. Bolje su gosti otvorili nastavak susreta, malo su smanjili za ostatak. Jurković preko Ćališa, pogađa Jurković, skok za Tomića. Čavar, može li se rama potpuno vratiti u susret, treba im jedan šut za 3 poena, pokušava sada Begić, skače Marković. Marković. Dosta vremena za napad Čapine, Marković prvo djelo pogodio jednu tricu iz teške pozicije preko Ćališa. Tomić. Na njemu je Božić, Tomić, dobra obrana na Božića. Čavar ne može preko Jurkovića, sjajna blokada. Još 60 sekundi do isteka napada za goste. Samo 2 poena za ekipu Čapine u nastavku, u skoro 5 minuta igre. Ćališ, Čavar, radimo blok, Perković, Čavar, danas ne može skoro ništa pogoditi. Čavar
u prvoj utakmici polufinala protiv Gruda 19 koševa, u drugoj 21, u trećoj 25, danas samo 5 u 25 minuta igre utakmice sa ekipom Čapine. Nova izgubljena lopta košarkača Čapine. Sada Perković. Perković pogađa. Pokušao je Tomić. Stigao do napadačkog skoka, no nije stigao do poena. Malo koševa u ovoj trećoj dionici igre. 6 za Ramu, 2 za Čapinu. Jer je poene postigao za Čapinu Jurković. Jurković preko Ćališa pogađa Valentin Jurković. 14 skočeva. Sada izgubljena lopta za gostujuće košarkaše. Božić, lijepa finta Božića i pogađa Božić. Biće dodatno slobodno bacanje. To je četvrti prekršaj za Tomića. Drago Božić, njegovi prvi koševi. Vratila je Čapina prednost koju je imala na poluvremenu, plus 18. Božić je promašio dodatno slobodno bacanje. 6-6 rezultat drugog poluvremena. Ćališ neće šutirati za 3 poena. Ćavar ide na prodor. Ćavar pogađa. Patrik Ćavar, 7 koševa za njega. Barbarić preko Ćališa, bit će osobna i poeni za košarkaša Čapine. Ćališ treća osobna po mojoj evidenciji. Promjena je kod Rame. Umjesto Tomića vraća se na parket sa brojem 2 Marko Meštrović. Barbarić pogađa dodatno slobodno bacanje. 9 koševa za njega. Najveća prednost danas za Čapinu, plus 19, 52-33. Meštrović nema rješenja. Begić. Radi mu blok Perković. Perković udvojen, Perković lijepo za Ćališa. Ćališ 17 koševa, Ante Ćališ. Dobra sada obrana košarkaša Rame, Perković. Prilika za lake koševe, Ćavar 3. Za 3 Ćavar pogađa drugu tricu. Patrik Ćavar 10 koševa. Serija 5-0 gostiju koji dolaze na minus 14. 10 koševa za Patrika Ćavara. Rezultat je 52-38. Odmah minutu odmora traži klupa Čapine. Nezadovoljena s nekim reakcijama. Prije svega u napadu domaćih košarkaša može da bude Marin Bubalo. Par izgubljenih lopti. Imalo je smanjen zaostatak za ekipu Rame, no i dalje lijepa situacija za domaće košarkaše. Prednost od 14 poena razlike. Vraćaju se košarkaši na parket ovim trenucima kod Rame petorka uz standardne Ćališa i Ćavara. Tu su još Meštrović sa brojem 2, Perković također koji je cijelo vrijeme na parketu. I tu je sa brojem 10 Petar Begić na drugoj strani. Kod Čapine Vučić, Barbarić, Marković, Jurković i Božić. To je petorka koja je započela ovaj susret.
Samo je bila jedna promjena kod Čapine. Jedno vrijeme na parketu je proveo David Bevanda kod Čapinaca. Sada je li to izgubljena lopta za košarkaše Čapine. Konzultacije sudaca. Je li netko od igrača Rame dirao ovu loptu? Izgleda da jeste. Još 11 sekundi za napad domaćih igrača. Marković, Jurković, Božić, Božić, nema još puno vremena, teške pozicije, Marković, Marković dolazi do napadačkog skoka, Barvolić, neopreznost u obrani ekipe Rame, Božić, izašao van terena, Drago Božić, dosta konfuzan napad ekipe Čapine koji je trajao više od 30 sekundi, na kraju izgubljena lopta. Prilika za momčad Rame smanji za ostatak kada dođe na minus 12 ili 11. Meštrović za 3 poena nije uspio doći do druge trice. Postigao jednu u prvom poluvremenu Marko Meštrović. Marković, Marković preko dvojice košarkaša Perkovića i Ćališa nije uspio. Begić za 3 poena. Begić pogađa. Prvi poen za Petra Begića. Grč je uhvatio tu Ivana Markovića koji je cijelo vrijeme na parketu. Ostao je iza koša ekipe Rame. Sportska reakcija gostujućih košarkaša koji su odmah došli u pomoć igraču Čapine. Uspjeli su sada gosti stići na zaostatak od 11 poena razlike. Serija 8-0. Nakon da trice Čavara, sada trica i Petra Begića koji je stigao do svojih prvih koševa. Ima još dva skoka, dvije asistencije. Danas ekipa Čapine nastupa bez Marija Jelčića koji je zaradio rupturu Ahilove tetive na susretu s ekipom Busovače. Sigurno važan košarkaš, jedan od najboljih igrača ove ekipe, bio i najefikasniji u tom duelu u Busovači. Sada se na ozljedu žali najbolji igrač ove utakmice Ivan Marković. Bevanda je na parketu kod domaće ekipe. Zamijenio Markovića. Sada Barbarić na poziciji organizatora igre kod domaće ekipe. Jurković. Jurković. Barbarić za 3 poena na pogađa Barbarić. Sada uspjela Barbarić doći do napadačkog skoka i zatim prekša Begića. Iza Begića, treća osobna. Begić izlazi iz igre, vraća se Čavar. Kratko vrijeme proveo na klupi. Mateo Barbarić je na liniji za slobodna bacanja. Promašio prvo slobodno bacanje. Inače ove sezone ima prosjek od 9,3 koša po susretu, 5 skokova. Danas uz 9 koševa ima i 5 skokova. Evo i 10 koša za Barbarića. U ovim trenucima van igre kod Čapinaca. Najbolji strijac domaćeg sastava Ivan Marković, koji mu se tu pored klupe domaćeg sastava ukazuje pomoć. Čavar, teška pozicija, Čavar pogađa, razigrao se u nastavku. Patrik Čavar već stigao do 12 koševa. Govorio sam kako je on izuzetno bitan za svoje momčade i sada siran prekršaj Valentina Jurkovića.
Bili su igrači Rame na samo 10 poena za ostatke, govorim samo s obzirom da je na poluvremenu Čapina imala plus 18, 43-25, definitivno ekipa Rame u pozitivnom ritmu, s druge strane ekipa Čapine je u ovim trenucima na parketu bez najboljeg pojedinca Ivana Markovića, osjeti se to u igri domaćeg sastava. Meštrović pokušao asistencije za Ćališa. Dobra reakcija obrani Bevande. Barbarić ne uspio poentirati. Biće dva slobodna bacanja. Sa brojem 9 Josip Knježević, njegova prva osobna. Barbarić je ponovno promašio prvo slobodno bacanje. I sada pogađa drugo, 11 koševa. Plus 11 za momčad Čapine. Čavar, radimo Ćališ blok. Ćališ i Jurković. Gledamo dosta njihovih duela danas. Ćališ. Blokada Jurkovića, Ćališ, još 5 sekundi do isteka napada, Ćališ, za 3 poena iz velike udaljenosti Ćališ. Čavar ne može do napadačkog skoka. Ekipa Rame izašla iz bonusa, tako da ne mogu praviti prekršaj u gosti. Jurković udvojen, Bevanda, dobar njegov potez, Bevanda za 2 poena, veliki promašaj. Napad je za Ramu, ušli smo u početnu minutu, treće četvrtine. Meštrović, lijepa finta Meštrovića i sada nesporazum sa Knježevićem. Te 3 sekunde do isteka treće četvrtine, imaće i napad igrači Rame. Nepotreban sada prekršaj Anića u ovoj situaciji. Ostao ipak nije sviran prekršaj. Ispreka. Imaće nekih 10 sekundi za napad igrači Rame ako maksimalno iskoriste ovaj napad do kraja košarkaši. Čapine se na propust u obrani ekipe Rame i koristi to Drago Božić. Ukupno 4 koša za njega. Meštrović nema rešenja, Ćališ za 3 poena, Ćališ i kraj je treće četvrtine, prednost za momčad Čapine 56-43, plus 13, uspjeli su malo smanjiti za ostatak igrači Rame u razdoblju igre, postigli su Ramci 18 koševa, s druge strane domaćin 13 koševa. 5 razlike dobila je momče Drame ovo razdoblje igre, no i dalje lijepa prednost za domaći sastav, plus 13. Imao je problema sa ozljedom Marković, koji je još uvijek na klupi kod ekipe Rame. Očito će se ipak, sudeći po reakciji na klupi, Marković vratiti u igru. Na najbolje strijelce dostašnjeg tijeka susreta. Marković ostao na brojci od 17 koševa iz prvog dijela. Jurković 14, Barbarić 11, Vučić 10 kod Čapine. Na drugoj strani Ćališ 17, Ćavar 12 za gostujuću ekipu. Thank you.
početku posljednje šestine napada je za košarkaše Čapine, kao što sam i najavio, vratio se Ivan Marković u domaći sastav. Vučić, Jurković, novi duel na njega i Ćališa. Jurković preko Ćališa ne pogađa. Stigao do 14 koševa Jurković, do njegov postak šuta nije na zavidnoj razini. Čavar, bori se tu Perković sa Vučićem. Meštrović, teška situacija, pogađa Meštrović. Druga trica za Marka Meštrovića. Sada dolaze na minus 10 gostujući košarkaši. Vučić bez poena u nastavku Vučića. 10 koševa u prvom dijelu, dvije trice. Marković, Jurković. 8 sekundi do isteka napada za Čapinu. Marković, teška pozicija. Novi skok za Ćališa. Meštrović. Meštrović ide na prodor. Meštrović i ne pogađa Meštrović. Da je sada pogodio Meštrović, tada bi Rama došla na minus 8. Ima problema sa ozljedom. Očito Marković traži ponovno liječničku pomoć. To je sigurno veliki problem za trenera domaćeg sastava. Sprema se tu ući u igru kod Čapine. Sa brojem 6, David Bevanda. Daje neke savjete mladom Dragi Božiću, trener Marin Bubalo. Definitivno Marković mora na klupu. Dao je sve od sebe, pokušao pljesak za Markovića. Za ovu njegovu veliku borbenost i za sjajnu partiju koju je pružio danas. Bevanda je u igri kod domaćina. Jurković, on će sada preuzeti odgovornost, sigurno gubi sada loptu. Dobra reakcija obrane Vučića, bila je to kontra, prilika za lake poene za Ramu. Sada definitivno situacija koja ide u korist gostujućih košarkaša, imaju napada da malo smanje za ostatak. Marković je najbolji pojedinac susreta, je sada na klupi. Meštrović za 3 poena. Meštrović, sada napadački skok za Ivana Anića. Čavar ide na prodor. Čavar, teška pozicija, pogađa Čavar. 14 koševa za Čavara, neprepoznatljiv s obzirom na njegovo izdanje u prvom dijelu. Kada je postigao samo 3 koša, sada već na brojici od 14. Čavar. Minus 8, Rama udvojena, Jurković. Nova izgubljena lopta za košarkaše Čapine. Kako se stvari mijenjaju na parketu. I dalje lijepa prednost za domaćina, plus 8, no imali su ne tako davno i plus 18. Domaći košarkaši, Čavar. Nesporazum sa Perkovićem. Sada izgubljena lopta za Barbarića, dosta konfuzno izgledaju igrači Čapine nakon izlaska Markovića. Meštrović, brz je Meštrović, sada Božić radi prekršaj. Čavar, radi mu blok Ćališ. Čavar za 3 poena. Čavar, neće ta lopta u koš. Skače Jurković. Vučić. Božić. Radi blok Jurković. Božić. Odlična blokada Ćališa. Velika razlika u godinama među ove dvojice košarkaša. Ćališ za 3 poena. Ne pogađa, no Anić. Novi napadački skok. Ide pod koš Meštrović. Za Ćališa, Meštrović, Perković, može li on do šuta za 3 poena, ne može.
Dosta prilika su promašili košarkaši Rame da ste dođu na zaostatak od 5 ili 6 poena razlike. Napad za Čapinu da ode na plus 10. Jurković, sada Jurković preko Ćališa. Nova osobna. Jurković će na liniju za slobodna bacanja. Preuzima odgovornost Jurković u ovim trenucima. Valentin Jurković pogađa prvo slobodno bacanje, 15 koševa. To je njegov prosjek ove sezone u natjecanju Lige košarkaškog saveza Herceg Bosne. I drugi put pogađa Valentin Jurković, 16 koševa. Čavar. Čavar, teška pozicija preko Barbarića. Čavar ima velike ovlasti u igri Rame Patrik Čavar. Božić. Jurković. Udvojen je Jurković. Božić za 3 poena. Pogađa Božić. Čavar dolazi do lopte. Čavar, Perković, sjajno zakucavanje Vilima Perkovića, 6 koševa za njega. Time out traži klupa Čapine do kraja utakmice, 5 minuta, 50 sekundi. Biće još uzbuđenja u prvom susretu finala doigravanja za prvaka Lige Košarkaškog saveza Herceg Bosne. Čapina nakon prvog poluvremena imala plus 18. Na drugom poluvremenu malo po malo vraćaju se košarkaši Rame. Sada su stigli na 8 poena za ostatka. Ćališ i dalje najefikasniji kod Rame, Čavar 14, Ćališ 17, Marković 17, Jurković 16 za Čapinu. Druga utakmica finala doigravanja za prvaka Lige Herceg Bosne igra se u nedelju u Rami, tada će zaista biti sjajna atmosfera, kao što je i danas u Čapini. Obje navijačke skupine su tu na tribinama i daju potporu svojim ljubimcima. Barbarić je na poziciji organizatora igre. Nakon izlaska Markovića kod domaće ekipe. Jurković, dosta ga udvajaju. Jurković, Ćališ. Čuva Jurkovića. Jurković, teška pozicija, ne može do poena. Perković. Perković, Perković, sjajno. Vilim Perković, 8 koševa. Stegla je Rama na minus 6. Sada Čavar dolazi do lopte. Meštrović, minus 4. 8 koševa za Marka Meštrovića. Stvari se mijenjaju iz minute u minutu, iz sekunde u sekundu, možemo i tako reći. Jurković. Jurković. Sada Čavar radi prekšaj. Tek drugi prekšaj za Ramu u posljednjoj četvrtini. 58-54. I rezultat na semaforu do kraja utakmice, nešto više od 5 minuta. Jurković. Barbarić za 3 poena, veliki promašaj. Kao što igrači Rame u prvom poluvremenu nisu uspijevali pogoditi apsolutno ništa izvana. Tako to sada ne polazi za rukom košarkašima Čapine. Meštrović, on je unio živost svojim ulaskom. Ćališ, 19 koševa. Ante Ćališ, stigla je Rama na minus 2. Stegla je Rama na minus 2,
Gledat ćemo dramu u Čapini po svemu sudeći. Nova minuta odmora za klupu Čapine. Velika serija. Košarkaša Rame u posljednjoj dionici igre. Samo dva koša su postigli košarkaši Čapine. S druge strane, 13 koševa za ekipu Rame. Četiri minute, 40 sekundi do kraja utakmice. Čapina Rama, rezultat je 58-56. Još jednom posjetnik kako je domaći sastav Čapine nakon prvog poluvremena. Prvih 20 minuta imao plus 18, 43-25 i malo tko je tada u dvorani mogao pretpostaviti ovaj razvoj situacije. No sada Rama u definitivno pozitivnom ritmu. Čapinci u problemu sa ključnim igračem Markovićem koji se ozlijedio pred kraj treće četvrtine, pokušao zaigrati na otvaranju posljednje dionice igre, no nije mogao Marković i to se baš osjeti u igri domaćih košarkaša. Đavar agresivan na Barbariću. Jurković, Bevanda, bori se Bevanda. Ipak izgubljena lopta za Čapinu, zatim Vučić radi prekršaj. Prilika da dođe jednačenja. Košarkaši Rame. Misli da su posljednje jednačenje imali na samom otvaranju utakmice kod rezultata 4-4. A cijelo vrijeme ekipa Čapine bilo u prednosti. Meštrović sada zaustavljena. Dobra reakcija obrane ekipe Čapine. Vučić, Božić, Jurković, Božić. Sada izgubljena lopta. Meštrović i poravnanje rezultata. Meštrović 10 koševa. Rezultat je 58-58. Uspjeli su košarkaši Rame u posljednjoj četvrtini stići do izjednačenja. Jurković. Barbarić. Na njemu je Čavar. Jurković. On će vjerojatno završavati u akciju. Ipak Barbarić za 3 poena. Barbarić, kakav trenutak za postići tricu. 14 koševa. 61-58 sada vodi ekipa Čapine. Čavar za Ćališ. Meštrović uzvraća, ipak ne pogađa Meštrović. Dobra njegova partija, 10 koševa za Marka Meštrovića. On je jedan od kreatora ovog izjednačenja. Barem prije 30 sekundi ekipe Rame. Čavar za 3 poena. Čavar ne pogađa. Dosta sada promašaja i jednih i drugih. 2,5 minute do kraja utakmice. Čapina ima napad i plus 3. Jurković. Na njemu je Ćališ. No udvaja ga tu Čavar. I griješi Jurković. Minut odmora, sada traži klupa Rame. 2 minute, 26 sekundi do kraja. Prednost Čapine 61-58. Pitanju povijest Hrvatskog košarkaškog kluba Rama. Klub je osnovan 1994. godine.
A prvu službenu utakmicu košarkaši Rame odigrali su 28.5. 1994. godine u Livnu. A sada su u prilici stići do preokreta i možda i prve pobjede u finalu doigravanja za prvaka Lige Košarkaškog saveza Herceg Bosne. Meštrović. Meštrović, prolazi Meštrović, asistencija za Ćališa, pogađa Ćališ, 21 koš za Ćališa. Marković se ipak sada vratio kod Čapine. Marković, sjajan njegov prodor Marković, na kraju siran prekršaj Perkovića. Ivan Marković će na liniju za slobodno bacanje. Točno dvije minute do kraja utakmice. Marković 17 koševa. Nismo ga vidjeli na parketu, sigurno nekih 6-7 minuta. Marković promašuje prvo slobodno bacanje, bit će ključno biti miran sa linije za slobodna bacanja, s obzirom da nas očekuje neizvjesna završnica. Marković promašio i drugo slobodno bacanje. Prilika da prvi put danas ekipa Rame dođe do prednosti. Napad organizira Meštrović. Meštrović je odlična blokada Bevande. Radi prekršaj Anić. Sada Rama izlazi iz bonusa. Promjena je u gostujućem sastavu. Čavar umjesto Meštrovića. Marković ulazi pod koš, teška pozicija, ne može do poena. Perković igra odličnu obranu, Vilim Perković. Čavar, napad za ekipu Ramoje. Čavar, Anić, radi prekršaj Bevanda. Nisu domaći košarkaši, izašli iz bonusa, neće biti slobodni bacanje. Ali sa sada treći prekršaj za Čapinu. U posljednjoj jedinici igre. Perković, Čavar, na njemu je Barbarić. Perković, Ćališ, finta Ćališa, ide pod koš Ćališa i hoće li biti slobodnih bacanja sada? Na liniju za slobodno bacanje će Ante Ćališ. Nakon prekršaja Jurkovića, Ćališ na 21. košu, Ante Ćališ. Pogađa prvo slobodno bacanje za poravnanje rezultata. 61-61, 22 koša za Antu Ćališa. I 23 koša za Ćališa. Prvi put na susretu ekipa Rame vodi 62-61, Ćališ je najefikasniji igrač utakmice. Kada je u pitanju polufinalna serija, Ćališ je u prvoj utakmici protiv Gruda postigao 15 koševa, u drugoj 20, u trećoj 23, tako da je malo pomalo podzao svoju formu Ante Ćališ. Minutu odmora zatražila je klupa ekipe Čapine. Minuta i 11 sekundi do kraja zaista neizvjesne utakmice u Čapini. Pogled na najbolje strijelce utakmice, Ćališ 23, Čavar 14 za Ramu,
17 Marković, 16 Jurković za Čapinu. Malo su igrači Rame popravili šut za 3 poena, 6 od 30, 20%. Sada su na 4 od 17 košarkaši Čapine. A u skokovima dominaciju imaju igrači Rame 42 naprema 36. Asistencije također u korist Rame 15-9. Napad je za Čapinu. Barbarić, Janić, ulazimo u posljednju minutu, još 14 sekundi do isteka napada za Čapinu. Barbarić, radi mu blok Jurković, Vučić, Vučić. Svira prekšaj Anića, Vučić će na liniju za slobodna bacanja. Reakcija klupe, ekipe Rame, nezadovoljni s ovom odlukom sudaca. Vučić će na liniju za slobodna bacanja. Nije do sada šutirao sa linije za slobodna bacanja. Vučić pogađa prvo za poravnanje rezultata. 11 koševa za njega. Drugi put promašuje Vučić, rezultat je 62-62, napada je za Ramu. Anić, Begić za Ćališa, hoće li on preuzeti odgovornost? Izgleda da hoće, on i Jurković, novi njihov duel, ne pogađa Ćališ, Marković skače. Marković, sada griješi Marković. Čak 4 igrača Rame bila su u ovoj situaciji na Markoviću. Nije se uspio snaći ovaj mladi košarkaš i sada je napad za Ramu. Rezultat je 62-62. Pokazuje trener Vukoja svojim košarkašima. Akcija broj 3. Ćališ, čak 3 igrača. Kod njega sada Anić. Još 9 sekundi do isteka napada. Anić, on neće sigurno šutirati. Begić, velike udaljenosti Begić. Čavar sada za 3 poena. Čavar pogađa tricu, još 5 sekundi do kraja. Čavar pogađa za 65-62. Kakva trica Čavara, njegovih 17 koševa. Vrhunsku partiju pružio je u nastavku susreta. Neće tražiti time-out, klupa Rame, nema za to razloga. Mislim da je iskoristio svoje minute odmora trener Čapine Marin Bubalo. Tako da nema time-out u ovoj situaciji. Malo je vraćeno vrijeme, mislim na 8 sekundi. Vučić, Marković moraju šutirati za 3 poena košarkaši Rame. Izašao van terena Marković. Rama se bliže pobjedi, još 5 sekundi do kraja utakmice, sada definitivno lopta u posjedu igrača Rame. Imaju i gosti 3 poena prednosti. Nevjerojatan raspad situacije u ovoj susretu. Čavar, nema prekršaja, Čavar. I neće šutirati Čavar. I Rama dolazi do pobjede Velikog Slavije, košarkaša Rame u Čapini. Prva susret finala doigravanja za prvaka Lige Košarkaškog saveza Herceg Bosne. Rama je pobjedila ekipu Čapine rezultatom 65-62. U zaista sjajnom susretu, iako su igrači Čapine nakon prvih 20 minuta, nakon prvog poluvremena imali vodstvo od plus 18, 43-25 u nastavku. Veliki preokret košarkaša Rame koji sada sa svojim navijačima slave veliku pobjedu i sada vode u finalnoj seriji od 1-0. Drugi susret finala doigravanja igra se u nedjelju u Rami, također uz direktan prenos na programu Radio Televizije Herceg Bosne. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, lijep pozdrav iz Čapine od ekipe Radio Televizije Herceg Bosne.